Dakle, imali smo sustave sa više jednadžbi nego što je bilo nepoznanica. Imali smo sustav sa jednako jednadžbi i nepoznanica, sad imamo sustav koji ima više nepoznanica nego jednadžbi. Da vidimo od ove tu matrice, od ovog tu sustava napravili smo proširenu matricu sustava, kao što je uobičajeno. Čitali smo ove koeficijente i desnu stranu stavili s desna. I djelujemo isto kao i uvijek prije. Idemo po stupcima, tražimo pivot, na pivot stavljamo jedinicu i s pomoć pivota poništimo ostale elemente u tom stupcu. Pivot je 1 i s tim jedinicom sam poništio ovu tu tricu, dakle prvi redak, drugom redku minus 3 prva, trećem minus 9 prvih redaka i četvrtom redku dodajem minus prvi redak. Okay. I onda idem na drugi stupac, osiguram jedinicu prvo u drugom stupcu, nije mi bila jedinica pa sam sad osigurao. Sad osnovu ove jedinice poništavam ostale elemente. Isto tako u trećem stupcu nađem pivot, osiguram da je na to mjesto jedinica i s pomoć te jedinice poništim ostale elemente u trećem stupcu. Prelazim na četvrti stupac, ovo je sad ključni korak. Na četvrtom mjestu, na četvrtom dijagonali, na pivot elementu, dakle na dijagonalu u četvrtom stupcu, želim jedinicu kao pivot. Nema načina da se osigura tu jedinica kao pivot. Zato što ne smijem više izmjenjivati prva tri retka, tamo su jedinice postavljene, dodatnih redaka dolje nemam. Desno nema više ništa osim nula. Dakle, ne mogu zamijeniti stupce pa dovesti neki stupac na ovo mjesto. Dakle, tu sam zaglavio s nulom. Budući da su sve nula u zadnjem retku, to vam znači jednadžba nula jednako nula. To sjećate prije. Imate nula puta prva nepoznanica, nula puta druga, plus nula puta treća, plus nula puta četvrta, plus nula puta peta, to je sve nula jednako nula. To vam ništa ne znači. Dakle, možete odbaciti tu nepoznanicu i onda pogledate sve stupce u kojima nemate nulu na glavnoj dijagonali. U kojim sve stupcima nemate nulu na glavnoj dijagonali? Nemate u četvrtom stupcu nulu na glavnoj dijagonali i u petom stupcu isto tako nema nule na glavnoj dijagonali. Iskoristit ćete onda taj četvrti i peti stupac, odnosno za četvrti i peti stupac ćete uvesti nekakve parametre. Možemo ih zvati, parametri, nepoznanice su od x1 do x5, parametri, piše nepoznanice, koje odgovaraju tim funkcijama. Parametre koje ću uvesti vjerojatno su lambda i mi. Ne, a i b su ovdje parametri. Dakle, parametar a za četvrti stupac i parametar b za peti stupac. To efektivno znači da sam x4 nazvao sa a i x5 sam nazvao sa b. Odnosno da x4 točno ovisi o a. x4 jednako a, x5 jednako b. Dakle, kako mijenjam a i b, x4 i x5 su mi pravo takvi kao a i b. Ja ću iskoristiti ovdje prostor da zapišem što sam dobio. To znači x1 plus x4 minus 2x5 jednako 0. x2 plus 2x4 minus 4x5 jednako minus 1. x3 plus 6x4 minus 10x5. 5 jednako je minus 3. Uveo sam dakle ovdje a, nepoznanicu, ovdje a parametar, ovdje b parametar. Tako da ću ja reći zapravo x4 je jednako a, x5 je jednako b, x3 je onda jednako minus 3, minus 6a i plus 10b. Vidite, ostavio sam x3 s lijeve strane, sve ostalo prebacio na desnu stranu, ali sam za x4 i x5 stavio a i b. x2 je jednako minus 1, minus 2a plus 4b, i x1 je jednako 0, minus x4, x4 je a, dakle minus a plus 2b. I tako sam iskazao rješenje, x1, x2, x3, x4. 5. Uz pomoć jednog
jedne konstantne matrice, 0, minus 1, minus 3, 0, 0. I još kao linearnu kombinaciju, dakle još dodajem ove parametre A, puta matrica, da idemo gdje se A javlja, minus 1 u x1, minus 1 u x1, minus 2 put u x2, minus 6 put u x3, jednom u x4 i 0 puta u x5. I plus linearna kombinacija još sa b, b može ovaj vektor 2, 4, 10, 0, vidite u x4 nema b i u x5 1. Može to i malo brže, to je ovdje pokazano kako smo to brže napravili. Ja uvijek savjetujem, raspišite tu matricu na kraju i onda iz tog raspisane matrice napišite rješenje. Ovo je parametarski zapis, dakle imate beskonačno rješenja, imate čak dvije dimenzije rješenja, ovisi i o A i o B. Ako mijenjate različite A i B, imate različite rješenja.